Hej, ja sam. Nismo se dugo vidjeli ni čuli. Puno se toga promijenilo. Puno toga završilo. Puno toga, vjerujem, tek počinje. Ali tu sam. Možda malo poljuljana, možda još uvijek skupljam dijelove sebe, ali stojim. A dok god stojimo, postoji nada. Danas želim pričati o nečemu o čemu nikada nisam mislila da ću govoriti. O rastavi. Sama ta riječ nosi neku težinu. Kao da u čovjeku izazove grč u želucu, a kada kroz to prolaziš. Teško je riječima opisati što se događa u srcu. Najbliže što mogu opisati je da je to poput roller coaster emocija. Jedan dan misliš da si dobro, drugi dan te preplavi tuga. Tuguješ za životom koji si imala. Za životom koji si zamišljala da ćeš imati. Preispituješ svaku riječ koja je izgovorena. Svaku odluku, svaku uspomenu. Istovremeno pokušavaš biti jaka. Zbog sebe. Zbog djece. Zbog ljudi oko sebe. A iznutra se samo trudiš da se potpuno ne raspadneš. Za mene je taj osjećaj najsličniji žalovanju. Kao da oplakuješ nekoga tko je još živ, ali života kakvog si poznavala više nema. Jednu stvar želim jasno reći. Nikada neću javno govoriti o razlozima svoje rastave. Ne zato što ih nema, nego zato što neke priče pripadaju samo ljudima koji su ih živjeli. Nitko se ne probudi jedno jutro i kaže danas želim uništiti svoj brak. Ljudi pokušavaju, bore se, nadaju se, mole, plaču. A nekad, unatoč svemu, stvari se jednostavno slome. Zato mislim da osudi nema mjesta. Jer nitko od nas ne zna što se događalo iza zatvorenih vrata nečijeg doma. Ako ovaj video gleda netko tko prolazi kroz rastavu, želim da znaš jedno. Ovo nije video koji će te nagovoriti na rastavu. Niti želim otvarati stare rane onima koji su to već prošli. Ali ako si upravo sada usred tog procesa, želim ti reći da će biti dobro. Možda mi danas nećeš vjerovati. Možda su ti noći duge. Možda zaspiš plačući. Možda se budiš sa 100 pitanja i nijednim odgovorom. Možda te budućnost plaši. I sve je to normalno. Ali hej, nisi sama. Ja iskreno vjerujem da postoji Bog koji vidi i ono što nitko drugi ne vidi. Bog koji zna naš početak i naš kraj. Bog koji dolazi kada ga zazovemo. Koji nosi kada više nemamo snage hodati. Koji ostaje kada svi drugi odu. Koji briše suze koje ne može obrisati nitko drugi. I upravo je ta vjera mene održala. Pitali su me, vjerujem li još uvijek u ljubav? Da, vjerujem. Možda danas sa malo više opreza, možda sa više pitanja nego prije, ali još uvijek vjerujem. Vjerujem da prava ljubav postoji.
da nije savršena, ali da se temelji na poštovanju, žrtvi, odanosti i svakodnevnom izboru sa obje strane. Žuri li mi se ponovo voljeti? Za sad polako. Trenutno učim ponovo upoznati sebe. Iz početka. Učim disati. Učim graditi novi život. I iznad svega učim vjerovati Bogu više nego ikada prije. Korak po korak. Dan po dan. Jer Isus je rekao da je svakome danu dosta njegove brige. I to me danas uči miru. Počela sam tražiti male blagoslove. Šalicu kave u miru. Zagrljaj svoje djece. Zalazak sunca. Dobru knjigu. Molitvu. Pisanje dnevnika. Male stvari koje polako ponovno sastavljaju srce. Hej, ako osjećaš tugu, nemoj je skrivati. Nemoj misliti da moraš biti jaka svake sekunde. Plači, ma vrišti ako treba, reci Bogu sve. Reci mu da si povrijeđena, da si razočarana, da ti nije jasno zašto se ovo dogodilo. Bog se ne boji naših pitanja. On može nositi i našu bol, i našu ljutnju i naše suze. Predaj mu sve ono što sama više ne možeš nositi i dopusti mu da ondje gdje je danas bol, jednog dana donese mir. Ne znam što me čeka. Ne znam kako će izgledati moj sutra. Ali jedno znam. Tko ide ispred mene? Onaj koji me vodio kroz mnoge doline. Onaj koji me nikada nije ostavio. Onaj koji liječi slomljena srca. I zato, ako si danas na početku nekog teškog puta, nemoj odustati. Ne moraš danas imati sve odgovore. Dovoljno je napraviti jedan korak, pa još jedan i još jedan. Vjerujem da i nakon najvećih oluja ponovo dolazi proljeće. A ovo je moj novi početak. I možda će upravo kroz ovu priču netko od vas pronaći nadu. Vidimo se uskoro.